Sve je automatizirano, dakle direktno gnoj iz faradarnika i uzgonog i ovih proizvodnih odlazi u spremište i kasnije se lako godišnje vozi na poljoprivredne površine. Sve vas lijepo pozdravljam. Najprije želim zahvaliti gospodinu Lukaču, cijeloj obitelji Lukač, ministrici Vučković, županu Kožiću, gradonačelniku Lešu na ovoj inicijativi da danas ovdje u Ivanić gradu posjetimo tvrtku Lukač koja već 30 godina, dakle obiteljska tvrtka, se bavi proizvodnjom jaja. Sjajna nova investicija koja je ukupno vrijednija 60 milijuna, koja će povećati kapacitete na 255.000 koka nesilica i tvrtka koja zapošljava 80 ljudi. Zahvaliti premijeru Andreju Plenkoviću, ministrici poljoprivrede, županu, gradonačelniku Javoru. Drago mi je da ste se danas okupili, našli malo vremena da pogledate što se u zadnje dvije godine ovdje gradilo. Novi pogon koka nesilica kapaciteta 165 tisuća koka nesilica proizvešće godišnje cirka 50 milijuna jaja i u mnogom će doprinijeti smanjenju uvoza istih. Također želim osobno zahvaliti obitelji Lukač. Ovo ovdje što vidimo danas je dijelo jedne obiteljske vizije koja se razvija od 1992. godine, a naša administracija, Ministarstvo poljoprivrede i Vlada Republike Hrvatske nastoji skromno, barem skromno, svojim mjerama doprinositi. Također želim zahvaliti predsjedniku Hrvatske Vlade Andreju Plenkoviću, cijeloj Vladi, na strateškom značaju koji u punom smislu te riječi daje hrvatskoj poljoprivredi i razvoju ruralnog prostora, što dovodi do rezultata, pa tako imamo najveći rast hrvatske poljoprivrede u 2020. godini, unatoč teškim okolnostima. To nije jedini rast, to nije prvi rast. Hrvatska poljoprivreda kontinuirano raste 3 godine, ali ove godine najviše. Dijelom je to rezultat okolnosti, ali velikim dijelom i investicijskih mjera iz programa ruralnog razvoja koji donose strukturnu preobrazbu hrvatskog sela.